Internetske stranice, najčešće kineske, koje nude jeftine odjevne predmete, a koji se nose par mjeseci te zatim bacaju, sve su popularnije. No i ova takozvana brza moda ipak ima svoju cijenu. To zapravo nije dobro za okoliš, zato što se tako stvara jako velika količina otpada s kojim se ne može ništa napraviti, još pogotovo što su to materijali koji nisu ni razgradivi. I to se također radi u uvjetima koji bi mogli nazvati nehumanima, zato što radnici rade jako veliki broj sati, to se radi u državama trećeg svijeta i onda mi ovdje u naprednijim državama to kupujemo i konzumiramo. Da moda ne mora biti takva, željeli su pokazati studenti treće godine Osječkog ekonomskog fakulteta, a koji su sami pokrenuli studentski sajam održive mode. U okviru sajma održana je panel rasprava kako djelovati održivo u neodrživoj industriji, a zatim i odabir second hand odjeće koju su donirali studenti te aukcija. Prikupljeni novac kao primjer odgovorne ekonomije doniran je udruzi roditelja djece oboljele i liječene od malignih bolesti Moje dijete. Prvobitno smo se odlučili za udrugu baš zbog djece, jer sve donacije, znači, koje dobijemo želimo njima dati i za njihovo liječenje. Znači, mi to želimo poboljšati i mislim da je to jedan dobar primjer, zato što to su uglavnom mala djeca i to su se, znači, druge kolege odlučile za tu udrugu, jer kako znamo, nema toliko financiranja za djecu, pogotovo u Osijeku, pa bi mi ovim načinom njima pomogli, bar na nekim malim dijelom. Mi smo zapravo studentima htjeli pokazati da i oni mogu i trebaju biti društveno odgovorni. I to je zapravo temelj poslovne etike, onoga što oni uče trenutno. Studenti vrlo često misle, a šta ja mogu, pojedinac, ja ne mogu rješavati različite društvene probleme. Međutim, ako riješe jedan problem ili ako promijene nekakav način razmišljanja u svom okruženju, onda će napraviti lavinu pozitivne promjene u društvu. Sajam je ujedno održan i u okviru novog kolegija na Ekonomskom fakultetu pod nazivom Cirkularna ekonomija. Cilj ovog sajma na koji smo potaknuli studente, studenti organiziraju ovaj sajam, je primijeniti ono što su naučili tijekom kolegija o cirkularnoj ekonomiji, o problemima koje sa sobom nosi industrija brze mode, da bi to zaista doživjeli iz prve ruke, imaju ovo iskustvo organizirati, pripremiti, provesti prvi studentski sajam održive mode na Ekonomskom fakultetu u Osijeku. Na Ekonomskom fakultetu ističu i kako posljednjih godina stavljaju veći naglasak na prenošenje vrijednosti etičnosti i odgovornosti u poslovanju, a što se odražava kako u novim kolegijima, tako i na izvannastavnim aktivnostima kakav je i jučer održani sajam.